Dobro večer, drago gledateljice i gledatelji. Evo nas u još jednoj klopci. A kao što ste mogli vidjeti na našim već uobičajenim kanalima, Brod portalu i Facebook stranici, večerašnja tema emisije je glazbena industrija i ZAMP. Nekako sam u ovih proteklih mjesec dana namjeru ubacio dvije krovne organizacije u Hrvatsku koje stvaraju puno kontroverze i ubacio sam ih u teme vezane uz glazbu i film. Naravno, riječ o HAVC-u kojeg smo već obradili i o ZAMP-u, pa samim time imamo klasičnih problema i sa gostima. Čuli smo se sa brojnim ljudima iz ZAMP-a i iz glazbene industrije. Odbili su nas, naravno, zbog raznih međuveza sa samim ZAMP-om i zbog, pa ne možemo reći, nevoljkosti ka zviždanju unutarnjih problema u glazbenoj industriji. No, kao što ćete vidjeti, bez ikakvih problema smo uspjeli složiti dovoljno hrabru postavu večerašnjih gostiju koji će, nadam se, ipak imati petje, ja vjerujem da hoće, reći neke interne stvari koje su problematične za samu glazbenu industriju. Inače, unaprijed se ispričavam oko svog malo tona glasa i možebitno kašljanje, imam nekakvu virozu, gripu ili što već, naravno već sam ju prebolio, no nekakve posljedice su ostale, pa evo isprika unaprijed da mi možemo krenuti sa samom emisijom i predstaviti večerašnje goste. Pa su s nama tako večeras producent i skladatelj gospodin Ivan Vidaković, dobro večer. Dobro večer. Producent i ton majstor gospodin Tihor Ivanetić, dobro večer. Dobro večer. Producent elektronske glazbe gospodin Mario Mijatović, dobro večer. Dobro večer. Event manager, DJ i bivši frontman grupe Erotic, gospodin Robert Špehar, dobro večer. Dobro večer. I frontman grupe Republika, gospodin Dubravko Đuričić, dobro večer. Dobro večer. Da vas malo i podsjetim, već sam danas objavljivao, to nam mogu, evo, ukoliko niste pratili društvene mreže, mogu ponoviti. Referendumsko pitanje glasi: ZAMP je pod A unaprijedio hrvatsku glazbu ili pod B unazadio hrvatsku glazbu? Na ovo referendumsko pitanje možete odgovarati na Brod portalu i na našoj Facebook stranici. A danas ćemo imati malo dužu ovako uvodu emisiju. Njega će naravno predstavljati anketa sa ulica grada Slavonskog Broda koju nam je pripremila naša Olja. A tu je također i telefonski razgovor sa menadžerom gospodinom Zoranom Škugorom. Pa evo, krenimo na posao. Slušam hrvatsku glazbu. Pa slušam. Pa koja izvođača? Što uglavnom? Pa uglavnom slušam radio. Slušate li hrvatsku glazbu? Strano. Ne volim hrvatsku, ali... Zašto? Pa spora. Ne. Ne. Pa nema hrvatske glazbe. Odakle hrvatska glazba? Nego šta? Pa evo, što uglavnom slušate? Pa slušam. I zabavne i narodne. Što uglavnom slušate? Hrvatsku zabavnu glazbu i narodnu. I narodnu. Ko je otprilike izvođače? Vana, Tereza mi je najmilija. Zašto? Ona je skoro moji godine, nije baš skoro, ali tu je blizu. Znači, od mladosti je slušao tako. Meni treba nešto da ga odvali, kako bi se to rekao, da volim tempo taj brzi. Na što vas asocira riječ ZAMP? Na kriminal. Na što vas asocira riječ ZAMP? Ne bi znao ZAMP. Na što vas asocira riječ ZAMP? ZAMP? Ne znam. To je udruga ovih muzičara hrvatske, ja mislim. Oni uzmeju ove tantijeme, uzmeju lovu, jel tako? Je li Slavonski Brod grad turbofolka i ako je, tko je kriv? Pa to društvo samo da bere tako. To jednostavno u nama stoji, šta volimo, šta ne volimo. A baš ne hodam ja po tim birtijama, toga ne, ali nije mi drago čut da je to. Ima ga svuda. Ne živim u Slavonskom Brodu i Slavonskog Broda sam, ali ne živim već godinama u Slavonskom Brodu, tako da ne mogu odgovoriti na to pitanje. Mislim, s obzirom da turbo folka ima i u Splitu i u Zagrebu i u svim većim gradovima Hrvatske, uključujući Rijeku, mislim, Brod nije iznimka po ničem.
Koji su današnji problemi glazbene scene i zašto imamo dojam da je 21. stoljeće započelo slobodni pad domaće glazbe? Pa, po meni, pad domaće glazbe je počeo danom kad su počeli izvođači poneki od Tonča Hulića pjevati njegove pjesme koje su bile kopije srpskih i rumunskih kompozitora. U tom momentu se njima prostor otvorili velike radio postaje i nacionalna televizija koja puštala pjesme, koje su puštali pjesme i spotove tih izvođača. Nakon jedno, dvije, tri godine hrvatski mediji su počeli pisati koje su to pjesme kojih izvođača koje su kopirane i koje su ušle kroz te izvođače Tonča Hulića na hrvatsko tržište. Da su počeli prvi problemi njima, jer su u Hrvatsku sada svom snagom ušli ti originalni izvođači tih pjesama, dakle izvođači srpske narodne glazbe, i narod u Hrvatskoj je počeo tražiti original, a ne više kopije. Nemam ništa protiv te narodne glazbe, protiv tih ljudi koji to vole, ali sam bio protivnik toga da hrvatska mladost 18, 19, 20 godina odlazi subotom na te koncerte. Dakle, u svaku glazbu se opije, gazdama klubova dok su izvođači punili klubove to sve odgovaralo, jer se uz jednu Ninu Babić, Olivera Dragojevića, Vanu i slične, da ne kažem našu rock scenu, Parni Valjak, Prvo kazalište i slične grupe, u njih se i njihov repertoar se ne može opiti. Činjenica da prije dvije godine da u Zagrebu je bilo desetak raznih izvođača mjesečno gostovala po zagrebačkim klubovima. Međutim, danas je to totalno druga priča. Danas ne vidim u prosjeku ni jedan plakat u toku mjeseca. Dakle, to govori da je došlo do jednog pada. Mnogi ZAMP smatraju krivcem za sve loše u glazbenoj industriji. Što vi kažete na to? Ja osobno mislim da, bez obzira što je ZAMP udaljen na mene do kraja kad sam se ja morao micati do strade, dakle, bili su veliki, veliki odlučujući faktor kad sam ja to morao napuštati, da ne kažem da sam istjeran. Mislim da ZAMP u ovom momentu nije kriv za takvu situaciju, jer oni jednostavno utjeruju ta autorska prava da se to sve naplati, a oni sigurno nisu ti koji mogu sugerirati kakve pjesme da kompozitori, odnosno skladatelji, pišu, tako da ta priča da ZAMP to sve uništio ne pije vodu. Istina, oni naplaćuju sve i svašta i ko to može platiti ne plaća, ali kompozitori odlučuju šta će izvođači pjevati, a mediji odlučuju hoće li oni te pjesme puštati i pisati o njima. Dakle, po meni to ne pije vodu da su oni sukrivci stanja. Nakon dugo godina izbivanja najavili ste povratak na glazbenu scenu. Što je tomu povod? Pa, nakon 16 godina sam se odlučio vratiti. Bio je veliki broj ljudi koji su mi dovodili svoju djecu na razgovore, slušanje nekih pjesama koje su snimali itd. I onda sam se u jednom momentu odlučio da se vratim, ali da opet pokrenem jednu novu generaciju, tako da sam u ovom momentu se odlučio da Dina Petrića i Mateju Enđi Božić, tako da su njih dvoje, evo Dino je jučer je došlo iz Amerike, njegov treći singl, ima jedan duet sa Enđi, Enđi za sada ima jedan singl i taj duet je sad ulazi u studio, ima svoj drugi singl, tako da ću opet raditi na tome da se desi ta nova imena, da se da šansu tim mladim ljudima. Ideni ste začetnik dance scene 90-ih. Što će po vašoj prognozi biti sljedeća velika stvar? Pa mislim da će biti taj jedan pop koji se dodiruje sa svjetskom produkcijom i pjesmama, tako da sam ja već sada uzeo bio jednu ekipu Šveđana koji rade, i po meni Šveđani radu najbolji pop na svijetu, a to se svaki dan oni sve dobro dokazuju. I sad na ovoj zadnjoj pjesmi od Dina Petrića se uzeo jedan američki tim koji radi za velike američke zvijezde tipa Beyoncé, tipa Adele, istina ona je Englezica, tipa Rihannu i slične imena.
Tako da sam uzeo te strane ljude, samo da se digne kvalitet glazbe u Hrvatskoj. I mislim da to bi trebalo načelno proći, jer to će sve dignuti veći nivo, da se i Hrvati tu malo okrene kvalitetnim pjesmama, tako da samo da se izbriše ovo sve loše što je bilo prije zadnjih 7-8 godina. Nazad u studiju. Počećemo sa gospodinom Ivanetićem. Evo, prvo pitanje koje sam nekako izdvojio, a nekako se nadovezuje na gospodina Škugora i na samu anketu. Pa možda da. Idemo nekako hijerarhiju smo odabrali. Ključna razlika između komercijalne i kvalitetne glazbe. Ukoliko je to dobra uopće podjela, pa evo slobodno recite. Kakve su zapravo podjele danas? Evo ovako, ja ću danas odgovarati sa odgovorima. Znači, filozofskim odgovorima, vi ćete donijeti odluku. Koja je razlika između patike iz kineske trgovine i original adidaske iz original trgovine? Aha, to je prvo pitanje ili? Koja je razlika? Manje se ulaže u proizvodnju ove loše glazbe, znači da bi izašlo, nisu možda autori top, izvođači možda nisu top, možda nisu ljudi imali za dobru pjesmu platiti ili ne znamo šta. Znači, razumijete što vam govorim? Znači, loša glazba je ono što se radi na brzinu, što se ne radi tematski od početka do kraja, ne razmišlja se, na brzinu se ispucava i to je po meni možda ključna jedna priča. Mislim, kad se stvara jedan pjevač ili nešto, onda se ili nova pjesma ili bilo šta, duže se radi na nekom projektu, možda se duže grunta, napravi se više pjesama, pa se izabire od, ne znam, 40 pjesama, izabire se jedna, dvije, tri. Znači, to je puno više novaca, puno veća produkcija i ostali stvari. Smatrate li ovo što je nekako prošlo kao jedna međulinija kroz sve ovo što smo do sada slušali, da postoje nekakvi, pa nametanje, ajmo reći nametanje određenih glazbenih trendova? Čak ne bih rekao da su ti trendovi u Hrvatskoj striktno vezani uz svjetske trendove. Dakle, u prijevodu postoji li nekakva kasta koja skriveno gura neke svoje stvari, svoje interese? Pa da ste vi napisali pjesmu, najvjerojatnije bi vi gurali svoju pjesmu. Je li tako? Apsolutno da, ali vjerovatno bio gledajte, imate sukob interesa ukoliko bi ja... Pa gledajte, sukob interesa su vjerovatno i ovo sad što mi slušamo sad, gospodine Škugor, neki je bio sukob interesa. I neko uvijek opane, znači ko u nogometu, neko je bolje, neko lošiji. Mislim, tako ja doživljavam to. Zato što, gledajte što vam hoću reći. Sve ovo što vi sad, mi pričamo se s odgovorima, znači postoji subjektivni odgovor i objektivni odgovor. Ja ne mogu dati formulu na nešto. Ako me razumijete što hoću reći. Znači, svi koji budu vaši ovdje odgovarali na neka pitanja, da će moj svoj jedan subjektivan sud ili subjektivan ili društva u kojem se oni kreću ili u kojoj vrsti glazbe. Znači, ja kao čovjek koji radim sa jednom velikom lepezom glazbenika, znači od i narodne glazbe nebitno, i tamburaške glazbe najvećim dijelom, i zabavne glazbe, i sve znači moram biti zastupljen svađe i sad da li je to loša glazba, nekom je, nekom nije. Znači, zato se radi koncerti gdje ljudi dolaze na ono što oni žele. A mi trebamo dati ono što oni žele. Evo, gospodine Špehar, nastavit ćemo s vama pa se slobodno uključite u priču. Dakle, ovo je nekakva, ajmo reći, šema da se ne raspravlja o ukusima, no mislim da bi se moglo raspravljati o neukusima u krajnjem slučaju. Ma ne, ja mislim da tu ima malo širi spektar. Znači, istina je to da se radi o kakvoj glazbi se radi i onda di se želi ta glazba producirati. Ja to gledam s jedne strane ja kao osoba koja je bila napred na stage-u, ali sam imao jako dobro prilike i vidjeti kako marketing funkcionira. Znači, stvarno se može usmjeriti pjesma, može se stvarati od jednog ne hita, se može stvoriti hit kroz određen marketing da bi se placirala ta jedna pjesma. Interesi tu apsolutno postoje, svaki hoće progurati svoj proizvod, to je i kod auta tako, to je i kod, ne znam, nema veze o čemu se radi. Znači, tu bi se trebalo konkretno reći, ok, da li se radi sad, o kojem tržištu se radi, koja je cilj grupe, znači koja je grupa, ta skupina, di hoćeš taj svoj proizvod staviti, onda imaš oni koji odrade profesionalno marketing i naprave najprije procjenu tog tržišta
i stvore jedan proizvod koji tamo hoće placirati. Ali tu ne spada samo glazba, nego i spada brend te osobe ili tog benda. Znači, to je već jedna šira priča. Nije to samo, ovdje se ne radi samo o pjesmi. Glazba nije samo jedna pjesma. Glazba je i imidž tog izvođača koji će tu pjesmu napraviti. I tu ima jako dobrih ljudi na tržištu koji to vrlo dobro rade, da bi čak rekao da oni planiraju jedan proizvod, jednog pjevača, ne samo sa jednim albumom, nego oni već imaju priču za tog izvođača i njegovu glazbu na 5-6 godina. Ja ću sad malo to lakše objasniti da svi to mogu dobro razumjeti. Uzet ću jednostavan primjerak, Britney Spears, svi znamo Britney Spears. Njena prva uloga je bila ta da je glumila nevinašice. Drugi album je bio taj da je glumila jednu curu koja traži dečka. Znači, cijela priča njena oko toga se vrtilo. Treće je već ona bila ona cura koja je ono, ne znam sad kako da definiram to, ali to je sad marketing, to je brendiranje, ne na jedan album, nego to je cijela priča koja se provlači na 5-6 godina. I onda taj proizvod izgori, ali onda nije bitno jer nakon toga producent ima već u nekoga ko će zauzeti njenu poziciju. Da, za Tupaka vjerojatno ne vrijedi ta priča jer čovjek izdao 10 albuma nakon smrti. Pa. Ko? Tupak. Pa i to je marketing. Gospodine Đuričić, jel kod vas glazba može biti, odnosno budući izvor zarade ili poziv, odnosno umjetnost? Pa naravno da može, kako ne? Smatram da je bavljanje glazbom super stvar, barem meni. To je nešto bez čega ja ne bi mogao. U nekakvoj perspektivi sigurno može biti profesija, ali zahtjeva naravno puno rada, puno ulaganja, puno truda. Ne može se gledati na glazbu iz nekakve perspektive hobija ili ne znam, razonode nakon nekog posla. Naravno da tad rezultat ne može biti nešto preveliki, ne može se pričati o nekakvoj ozbiljnosti u tom smislu. To ocjene puno ljudi da kažu ja ću to rad usput. Ne, to je full time job. Kako radite na vlastitom, evo recimo, čuli smo sada, kako bi prilike radite na vlastitom brendu, vlastitoj prezentaciji, ukoliko je to dobar naziv? Kako radimo? Pa ne znam, evo sa svojim bendom radim to vrijeme koje radim, izdali smo prvi album i mislim da, evo, kolega je pričao o marketingu, mislim da je jako bitan marketing. Međutim, ono što je jako važno u radu benda su te žive svirke. Mislim da je to najbolji način promocije. Da se dođe do ušiju, bez obzira na sve medije koji su danas prisutni, sve mogućnosti koje su tu, i YouTube, i društvene mreže, i portali, i tako dalje. Opet je to nedovoljno da dođe do onih ušiju do koji bi htjeli da dođe i na koncu konaca da se stvori nekakav krug ljudi koji bi eventualno to slušali. Gospodine Vidaković, pričali smo nešto prije emisije, pa je ovog zanimljiva vaša priča, čisto kako ste krenuli od ničega i kako ste danas zapravo, ajmo reći, i napravili nešto. No ono što svakako bih htio da spomenete u toj priči je koliko ste u Hrvatskoj, recimo, ukoliko već jedan podnaslova emisije ZAMP, koliko ste dobili od ZAMP-a u toj nekoj kronologiji vašoj od 15-16 godina? Pa ovako, činjenica jeste da nakon, ajmo reći, 10 godina, nakon što sam ja u ZAMP-u, prva isplata autorskih prava za tu godinu sa pjesmom na krilima anđela sa gospodinom Željkom Milošem je bilo 26 kuna. To je za mene bio jednostavno šok. Mada ja smatram da moja glazba kao glazba je zapravo čista umjetnost. Ja nju ne mogu komercijalizirati na način. Prvo, ja nisam niti sposoban jer nisam poslovni čovjek da bi sam sebe promovirao u ta djela. Ali ako se mi okrenemo u tu neku kao umjetnost i ako pokušamo kao samostalni umjetnici, to je gotovo pa nemoguće, jer nemamo nikakvu podršku od nikova, pogotovo ZAMP. I ja ne znam zapravo čemu ZAMP služi. Na nešto kasnije ćemo se vratiti na to. Gospodin Mijatović, evo, glazbena industrija nekako kronološki sa vinila, kazeta, CD-a, studio produkcije došla do onoga što vidimo da i vi praktički koristite na najbolji mogući način. To je kućna radinost YouTube i povezivanje preko različitih servisa sa globalnim tržištem, gdje zapravo iz Slavonskog Broda možete napraviti jedan komercijalni hit, što se posebno vidi u elektronskoj glazbi, gdje vidjeli smo primjere gdje su ljudi iz predgrađa švedskih gradova postajali svjetske zvijezde sa jednom jedinom pjesmom. No, to je istina. Znači, danas više manje je svima dostupan i taj program, ne znam, za skiniti, kupiti.
Jedino dalje što ovisi poslije toga je tvoja volja, koliko želiš učiti o tome i koliko želiš napredovati u tome, i to odmah dolazi do te razlike između profesionalca i amatera. Znači taj put, koliko ćeš ti sad krenuti unaprijed u to. Da su Šveđani iz predgrađa uspjevali, jesu, i bit će još takvih masa. A nadalje samo na, znači, ovoj glazbenoj industriji ko će biti u određenom trenutku proguran radi nekakvog hita koji je možda privremen ili zastavljen. Je li bitnije napraviti, recimo, ovako čisto, kvalitetnu pjesmu pa napraviti prosječan marketing, ili je bitnije napraviti veliki marketing pa napraviti prosječnu pjesmu? Pa, znači, stvar koju napraviš ili ta pjesma koja je neka stvorena od tvoje, ona u biti nekako nađe tu svoju publiku. Eto, to je to. Znači... Špekar, ona će ih... Jesi ili kuži, ono. Da, ja bi upravo to. Ja bih rekao tu, nažalost je tako, ako je marketing stvarno dobar, a pjesma, da li to bilo sad u produkciji, znači ono, ajmo reći, loša pjesma, ali marketing je ono vrhunski, da će ta pjesma dobiti apsolutno više na pregledima, na slušanjem i na pozornosti medija. Vi imate, znamo svi onu jednu pjesmu iz Južne Koreje gdje onaj ono skače, ono tingi lingi štek štek. To je čisti marketing, znači iza toga stoji čovjek koji radi YouTube marketing. On je njega doveo, znači on se vrti u Južnoj Koreji i taj ga je izabrao među toliko milion video snimaka koje je on gledao i dopeljao ga u Ameriku, i od tuda je krenulo onda njegov, kak se zove ta, Spy, Južna Koreja. Gangnam Style. Gangnam Style, da. Znači, iza njega stoji čovjek koji radi YouTube marketing. Znači, najjači YouTube promoter stoji iza tog čovjeka, vidio to čudno plesanje i napravio je od toga to što smo mi onda svi konzumirali preko ljeta i preko cijele godine i tako dalje. Mile, što mislite ovako čisto ovdje kad ti na procjenu? Je li on zaradio s tom jednom pjesmom dovoljno za cijeli život, pa možda i život djece, unuka? Pa zavisi kako troši, ali vrlo dobro je zaradio. Znači, vrhunski se može zaraditi. Ja znam, svi znamo onaj Lubega, Mambo number 5, to je, taj čovjek je tu jednu pjesmu napravio i od toga dan dana živi. Baš sam nedavno, evo, u Njemačkoj sam vidio, bio je članak o njemu i super čovjek, živi od toga. Ali sada, ajmo reći ovako, da je on imao podršku, to je znači GEMA, da je on imao podršku ZAMP-a, ne bi mogao od toga živjeti. Znači, to je već ključno pitanje, šta je ZAMP, šta je GEMA. Ne? A ako mi neko kaže da je ZAMP napisan po šprancama od GEME, jer oni su kao rekli da je to prepisano od GEME, da ako je to u Njemačkoj, da to dobro funkcionira. Da, koje su razlike ovako kad smo već u toj temi? Pa, na primjer, je velika jedna razlika da vi kod ZAMP-a, da je to je udruga. Znači, ok, u Njemačkoj je to udruga i u Hrvatskoj je to udruga. Ali u Njemačkoj ti ako sada ne platiš ZAMP, neće ti doći državna institucija kao policija na vrata ili će ti zapečet lokal ili ne znam nija šta. Ti ćeš dobiti, ti moraš da platiš, onda ako ne platiš, onda se ti s njima, ajmo reći, svađaš, ideš pred sud i dokumentiraš, ali ovdje je to rigorozno i ovdje se u Hrvatskoj puno više ubere novaca nego što se podijeli izvođačima. Znači, vi ne možete kao ZAMP outsourcati vaš posao i onda za to nekom naplatiti račun od ne znam nija koliko. Evo, zamislimo ovako, čisto radi primjera, pa možete si ostali uključiti u raspravu. Zamislimo, kažu svi autori koji su u ZAMP-u, kažu kradu se autorska djela i tako. No, najveća krađa autorskih djela u Hrvatskoj je ona krađa slika na internetu, odnosno fotografija. Da. Zamislimo da se napravi udruga građana fotografa koji stavljaju slike na internet i da onda s policijom ulaze ljudima ili radimo ovrh po računima. Ja ću vam dati jedan primjer. Kao udruga građana, ne kao državna agencija. Ja ću vam dati jedan primjerak. Najviše srpska glazbena industrija krade od top 10 liste Bugara, Mađara, Makedonaca i Grka. Znam jednog producenta, on je Grk, ali živi u Njemačkoj i producira za europsko tržište. Kaže da bi Srbija Tanteme platila za sve pjesme koje su nam uzeli, Grčka bi bila bez dugova.
Znači, to je veliki novac ovaj šta se tu krade, ne znam kako doći do tog novca, kako bi ti izvođači došli do novca. Grčka je sa Srbijom napravila deal da su se dogovorili na jednu cifru i ovi su to iskeširali ovako. Ne, to im je bilo ono bitno. Gospodin Vanetić, uključite se. Mislim da smo malo došli u krivom smjeru u cijeloj toj priči sada što pričamo. Prvo, nismo definirali šta je glazba. Znači, ne postoji samo elektronska glazba, postoji profesionalci, umjetnici koji su završili fakultete, koji su profesionalni violinisti, koji se bave džezom. Znači, neću samo reći ove vrste glazbe, rock i šta zna. Šta bi oni rekli u tim nekim? Znači, moramo i o tom nešto malo pričati. Znači, svi trebaju pogledati prvo što je glazba na Wikipediji ili negdje. Šta znači glazba? Glazba je znači umjetnost koja oplemenjuje čovjeka na neki način dušu i tijelo. To je jedan. E, tu možemo onda se bazirati na ovo prvo pitanje, šta je dobra glazba, šta je loša glazba. Po tim nekim parametrima. Ovo se slaže sve što vi pričate, znači u tim nekim parametrima. Sad smo ošli na ZAM, pa smo ošli vamo, pa smo ošli tamo. Da, malo skačemo s teme na temu, da. Prvo treba riješiti jednu stvar, da se svako želi u ovoj državi baviti glazbom. To je najljepša profesija. Nećemo ništa raditi, pa ćemo se baviti glazbom. I ne može se svi naravno baviti glazbom, jel tako? Radio sam sa gospodinom Arsenom Dedićem, pa je on rekao, kad je došao kod jedne frizerke, da malo ispričam, pa je rekla, pita on šta ste vi? Kaže, ja sam back vokal. Znači, ni ona, niko se više ne bavi onim što se treba baviti. Više nemamo dobrog krojača, nego imamo sad stilistu. Ne razumijete šta hoću? Došlo je novo vrijeme nečega. Tako je došlo novo vrijeme u glazbi. Prije je dobar pjevač pronađen. Znači, on je došao na festivale, na ovo, na ono. To je trajalo godinama da bi on došao do nekog mjesta. Sad je to, dođe, tako ću nazvati kod mene, klinac dođe odmah, da je sutra gotova pjesma i da on već ima da vozi Porsche i da je to već sve riješeno. Tu su parametri krivo postavljeni u cijeloj toj priči. I sad što vi pričate, znači naravno poveznica, mi smo počeli o glazbi, dobro je to, i onda dolazimo odmah do ZAMP-a. Znači odmah dolazimo do love. Jel me razumijete šta pričam? Znači treba razgovarati prvo o glazbi, ko šta radi, kako radi, da li dobro funkcionira, da li je dovoljno zastupljena jazz glazba u Hrvatskoj, da li je dovoljno filharmonija, da li je ovo. Znači imamo ti neke. Ali mi opet dolazimo odmah koliko to košta, šta košta. Jel me razumijete, došli smo u društvo kao što je današnje i znači svaki proizvod koji se reklamira od kaladonta za zube, ako je loš, oni će ga prodati. Znači došli smo u to vrijeme, ali ajmo mi pokušati se vratiti u priču što je glazba, zašto neki glazbenici odlaze van ili tako, nebitno, zašto nisu prihvaćeni ovdje, kojom vrstom glazbe se ovdje bavimo. Znači možda čovjek je neki u duši, što smo se zafrkali na početku, koji je jedini rocker bare u Hrvatskoj, mislim to. Zašto taj čovjek se želi baviti rokom nije neprihvaćen u Hrvatskoj, možda je prihvaćen negdje dalje. Možda da ode u engleskom. Mislim, u tom nekim stvarima bi, ako je moguće, na taj način razgovarati. Dobro, ja sam... Skačemo na neke ja druge stvari. Imamo svoje probleme, nećemo voditi tuđe brige. Tema večerašnja je glazbena industrija i ZAMP. Već je bila emisija, već su bile dvije emisije o glazbi, pa smo prošli kroz sve te teme. Mislim da su gledatelji vrlo dobro i upoznati sa onima što je bilo u tim emisijama. ZAMP. ZAMP je vrlo kratak odgovor. Ok, oni rade svoj posao, a kako dijele, to mi ne znamo. Tu trebate dovesti ovdje ugostitelje koji se bune. Nažalost, ZAMP odgovaraju na mailove, nisu niti jedno emisije. Nažalost, djelomično kako dijele. Znači, oni imaju, na primjer, to je jedna udruga kao institucija koja outsourca posao koji bi oni sami trebali raditi, onda outsourcaju posao na jednu firmu koja se zove Emporio i ta dobije 17 miliona na godinu za posao. Šta bi tih 17 miliona, to bi trebalo podijeliti vama i svi koji produciraju nešto i njihove pjesme koje se vrte. Znači imamo jednu rupu od 17 miliona koje ZAMP daje čovjeku, prijatelju koji je stvorio ZAMP, svi znamo to. Znači ništa to nije neka tajna. Znači tu na tome se treba raditi, ali ja ne krivim samo ZAMP, ja krivim i izdavačke kuće. Ja ne znam da li oni to svjesno rade ili jednostavno nisu informirani šta bi trebala izdavačka kuća raditi, jer danas izdavačka kuća po meni u Hrvatskoj se ne brine baš o svom izvođaču. Znači oni su ti koji bi trebali biti jedna vrsta podrška menedžeru ako ga ima.
Danas je većinom bend, ja ne znam kako je sad kod vas, ali vi ste i svoji menedžeri ili možda imate jednu kontakt osobu koja se brine oko toga, ali tu ima toliko puno stvari oko toga. Jedna izdavačka kuća bi trebala stvarati jednog izvođača. Šta traje, naravno, kao što vi kažete, nekoliko godina. Znači, to onda idemo u kvalitetu, odgovor, ali i vrijeme se promijenilo. Evo, prije, vratit ćemo se u studiju nakon reklama, onda ćemo malo se posvetiti i samoj kronologiji glazbene industrije, da vidimo ukoliko, ne samo u ovom slučaju, više od 50% novca curi sa određene strane, da vidimo gdje su svi ti silni milijuni prodanih ploča, nestali čak i u broju klikova na današnjem YouTube-u. Dakle, vraćamo se nakon bloka reklama. Evo nas nazad u studiju. Gospodin Mijatović, počet ćemo s vama. Snimanje albuma, nekako googlanjem danas malo sam uvidio da je čak s jedne strane demo day, da nekako više efekta dolazi od snimanja pojedinih singlova, odnosno objavljivanja pjesama koje izlaze i naravno kolaboracije kao u vašem slučaju s nekim vanjskim suradnicima. Znači, snimanje albuma kao demo day. U elektronskoj glazbi, znači snimanje albuma proizlazi iz jedne načine ono već kreativnosti na jednom vrhuncu, kada je već ono dostigla jedan nivo gdje se sad tu može pokazati sva, znači svo tvoje skupljeno znanje kroz sve ovo i sve što si do sad radio kao jedan zaokruženo tvoje djelo. Razlika između albuma i singlica, zašto je jedno bolje od drugog, jednostavno opet moram se vratiti na elektroniku. U elektronici uvijek to tako išlo, znači od ploča kada je bilo, znači po dvije stvari, kad su presane, dvije s jedne strane, dvije s druge. To se nekako sada provuklo kroz tu digitalnu eru kada se radi, znači singlica u biti nije ni singlica više, nego dvije pjesme dolaze na nje. Zašto je to bolje od albuma? Prvo, financijski, definitivno, zato što s albuma dok imate 10 stvari, vi taj album izbacujete pod jednom cijenom i dobivate sve te pjesme sebi direktno na hard ili na kojem mediju se već dijeli. Kad je singlica u pitanju, ti isti 10 traka se može, znači, sada razvući po dvije u pet izdanja. I tu se može zaraditi definitivno ono više i novaca i sve. Pošto je elektronska glazba nekako danas najprodornija u tom YouTube smislu, koliko vam znači u cijelom procesu to da vas, recimo, remiksira nekakav strani izvođač? Ili da vas postavi nekakav chart, odnosno ljestvicu i slično? Znači, sve izvana što se dešava, bilo kakav chart, bilo kako puštanje nekakve velike ili malo jače svjetske face, definitivno se odrazi na jedan veliki plus. Znači, i u daljnjoj suradnji sa drugim, znači glazbe, to jest DJ-ima ili producentima iste branše, pa i dalje ono šire. Evo, gospodine Đuričić, mi možda imate nekakvu drugu priču, pošto je album u pitanju. Dakle, možda se malo razlikuje koncept, ali na kraju možda i slično. Pa ne razlikuje se koncept puno, ali mislim da album Demo D, ja to ne gledam tako, samo što je sad situacija da izdavanju albuma prethode singlice. Singlice su kao najava nekakve priče, ali one na koncu opet završe na tom nekakvom albumu o kojim se zaokruži neka priča, bar je to u našem slučaju tako. Kad se već spominje album, evo sad radimo i drugi album, sistem će biti isti i to je sistem koji je nama nametnuo izdavač. Znači, izdavač je u nekakvom našem početnom razgovoru Croatia Records. Oni su tražili da se ide nekakvim rasporedom koji su oni nametnuli. Ja sam to prihvatio i čini mi se to sasvim ok. Ali album kao album mislim da nije demo day. Mislim da je to opet nekakva kruna tih nekih mjeseci i godina, koliko je već potrebno i koliko singlova je prethodilo tom albumu. Zašto sam to spomenuo? Zato što trenutno se događa situacija da imamo dvije možda najveće zvijezde u Hrvatskoj, nećemo ih imenovati da ne zagađamo medijski prostor. Izdale su po 6, 7, 8 singlica i onda izgleda kao da ih je neko isforsirao da naprave album od 10 pjesama na koje su gurale te singlice koje su već snimile. Možda zbog prodaje, možda jer imaju ugovor sa izdavačom, ne izlami nekako isforsirano, ne izlami kao da je album kruna do sadašnjeg rada. Pa ne znam, evo, ja mogu govoriti iz svog iskustva, za svoj slučaj. Kod mene, evo, takva situacija, takav slučaj, ja sad za druge ne znam kako barataju sa marketingom, ciljevima, šta im je uspjeh, šta nije uspjeh, koji ih novac zadovoljava, to je. Evo, gospodin Vidaković, htjelo se nešto dovezati još ranije, a onda možete vašu priču koja je nešto drugačija od ove dvije, pa se upotpunio mozaik. Htio sam se nadovezati na njega što se tiče ovih
po dvije pjesme što on davao, što je naložio. Zapravo, o čemu se radi? Nekada su postao te maxi singlovi, maxi verzije tih pjesama na vinilima. Obično iziđe jedna pjesma s jedne strane, druga s druge. Ja podržavam taj stil, taj stav iz razloga zato što sam čovjek u biti može sebe maksimalno unijeti u jednu pjesmu, u jedan smisao. Dok ti kad radiš cijeli album, ti zapravo možeš komercijalizirati na totalno jedan drugi nivo koji zapravo nema veze sa, ja to volim reći, sa duhovnošću, sa pričom onom kojom je htio sam autor da kaže u toj pjesmi. Evo, ja sam imao tu nesreću, nažalost, da nisam imao mogućnost da se predstavim javnosti i svoju glazbu sam preusmjerio vani na Njemačku. Totalno se priča okrenula i u biti ja da nemam tu Njemačku, ja ne bi moći raživjeti. Jer u smislu glazbe je zapravo... Mnogi da nemaju Njemačku, ne bi moći. Pa mnogi, mnogi, nažalost. Mnogi to ali... nisu prepoznali. Ali u Njemačkoj je to totalno drugačije. Uopće, jeste da tamo ima 80 miliona stanovnika i da stvarno za svakoga ima po nešto. Ali u Njemačkoj kao da su se ljudi dili na jedan posve viši nivo u odnosu na Balkan. Da li ovdje postoje neka pravila da ti ne smiješ prelaziti jedan nivo kvalitete u Hrvatskoj, općenito Hrvatska, Balkan, i ako pređeš taj nivo ti nisi podoban? To je moje mišljenje, ali jednostavno čini mi se da je tako. Ne... Gospodin Ivanetić, s vama ću da vas pitam nešto konkretno. Dojam domaće glazbe nekako, čisto kad govorimo o nesrazmjeru. Dakle, nekad smo imali milijune prodavanih ploča. Danas ne znam, jer se tiraže ide u stotinama, dok recimo u Njemačkoj, kad se već spominjemo toliko o Njemačkoj ili u SAD-u, autorska prava, odnosno sami albumi, su puno bolje zaštićeni. Imaju nekakvi drugi, naravno, kanali na koji autori ipak prodaju svoje radove, dok u Hrvatskoj nekako mi se čini da nema baš tih nekih kanala, izuzev, evo, spominjali smo ZAMP, da se ne vraćam opet na ZAMP, no koji su kanali, evo, kako prodati već gotov album, singlicu i slično? Gledajte ovako, prvo, kad bi se vratili nazad kad pričamo, ne znam, u početku, znamo svi da je bila prvo Jugoslavija, to je bilo veliko tržište, moramo se vratiti na to tržište, da, jer je puno bilo veliko. Moramo shvatiti ovdje da je bio rat, da su se ljudi promijenili neke stvari i ostale. Onda šta se dešava dalje? Naravno, ljudi su došli do jedne granice, znači neki ljudi, znači kojoj glazba im se sviđa. Ja ne kažem da su ljudi u Njemačkoj pametniji ili bilo šta, ali općenito ta vrsta glazbe o kojoj vi pričate nisu za, možda za naše ovdje, ne da ja nekoga branim, ali možda čekajte samo malo. Vi pričate o Americi, to mislim, to su i države koje su izgrađene, mislim, u svemu. Govorimo s razmjerom. Gledajte, ovo je sve još uvijek, radi se u nekim stvarima, po ovoju, znaj dobro kojite. Nije isto raditi ovo što vi radite i nije isto raditi ovo što Dubravko radi. To su dva različita pojma. Ne vidim što je glazba sve. Ali vi sjedete u sobu, uzmete, gledao sam ja kako to, i radio sam ja nešto sa klinicima, meni to zanimalo, nisam se bavio s tim, povuče odavde, složi ovo, neomalažao, nemojte to misliti. Ipak, jedan bend, kad dolazi u studio, treba napraviti aranžman, neko to treba sjest napisati. Treba bend pet ljudi koji će doći negdje u studio, bilo gdje, izvali dobru lovu, neću reći koliko, nebitno, doći u studio. To sve navježba, to otiče na 100 proba, goriva, ovo ono, i onda dok to sve izađe. I onda taj album ili ti single nosi tamo gdje nosi. Zašto? Zbog toga što se sad uvelo to, CD će u dogledno vrijeme izumrijeti. Znači već vidite da u autima ne možeš kupiti CD player u autu, to više ne postoji. Čak i na kompjutorima već vidite da nema CD player, znači stikovi i te stvari. I naravno da ovaj, oni te pjesme koje izađu jedna, na primjer od ovoga, rade opet u tim nekim više prodaju kompilacijama sa drugim glazbenicima. Možda ako ste vi bolji glazbenik, pričamo u nekom drugom segmentu, on je možda malo lošiji. Pa će staviti tu tvoju njegovu pjesmu sa tvojom, pa će i njegovu prodati. Da. Razumijete? Znači, ima to sve kako ljudi rade. Ja nisam u izdavaštvu, radim neke druge, radim poslove veze glazbe, znači stvaranje glazbe i sa renoviranim profesionalcima i sa stvaranjem od nule. Znači, to je to. Tako da, po pitanju toga što ste mi rekli. A što ste rekli, ovo koliko je to sve sređeno, nije sređeno. Znači, nije sređeno ko što kod nas dosta stvari nije sređeno. Biće sređeno.
Ali me razumijete? Pa mislim, gledajte, ne možemo trajiti idealu, ali nemojmo miješati skroz ZAMP i glazbu. To, razumijete, ZAMP je udruga koja naplaćuje glazbu. Samo se slažem s vama što ste rekli da treba vratiti tu u priču, da se nastavi dalje. Ali u glazba je... Evo, ja ću sam nešto da dodam. Da. Sam ja bio dijete. Dobro, ali mogu ja reći, kad ja se nešto pitam. Dobili ste za prvu pjesmu 26 kuna. Dobro. Nemojte mi reći cifru, recite mi samo koliko nula dobivate sad iz Njemačke. Nije bitno, to je privatno. Ali, pa, ali mislim, nisam rekao svoj, nisam to mislio reći. Nego da li dovoljno ste... toliko da ja padam na crnom tržištu, moram tako priznati, svoja autorska djela i dobijem keš na ruke. Dobro, u redu. Jer ja do sunca se odrećem autorskog djela kao glazbeni skladatelj, odrećem se da bi dobio novac kojim bi mogao općenito raditi dalje. Jer ja ovdje u svojoj državi to ne mogu naplatiti. Nikako. Ne mogu ni tamo naplatiti do duše. Evo, vi ste tamo ali... bolje. Mislim, ja ne znam kako je što je Njemačko. Ja ću dati jedan primjerak. Ja znam jednog producenta iz Njemačke. Čak radi dosta tu za tamburaše iz Slavonije. I ovaj, on je prvo tu glazbu, znači to je hrvatska glazba, prijavio je na ZAMP. Sasvim normalno. Prijavio na ZAMP i dobivao je tanteme. I nešto mu je tu bilo sumljivo jer svi ste se ovakve stvari dešavale. E sad, pošto on ima adresu u Njemačkoj, on je istu tu pjesmu prijavio u Njemačkoj. I šta se desilo? To je za plakat. Znači, nećemo sad o ciframa govoriti, ali je puno... Da, ali to je baš nešto konkretno. Znači, nešto ne štima u sustavu. Znači, ako on preko Njemačka... Znači, Njemačka GEMA ubere preko ZAMP-a, jer imaju određene ugovore, on više ubere preko Njemačke GEME nego što ako prijavi pjesmu direktno na ZAMP. E, i to ne smi biti. Znači, to matematički ne smi da se dešava. Da se vratimo na ovaj izravni način prodaje. Znači, možemo reći funkcionira ni kada čovjek treba otići na recimo iTunes kao servis i kupiti neću pjesmu ukoliko je hrvatska. No, Hrvatska zapravo nema nikakvih problema ukoliko je to strana pjesma, jer mi uredno kupujemo strane pjesme preko tog istog servisa. Dakle, isključivo je problem kada trebamo platiti domaće pjesme. U čemu je tu problem? Kako se to kaže, mači odnos, kako se to... Mačehinski odnos prema osobnom tržištu. To je isto za mene jedan signal ili, kako bih rekao, jedan impuls koji radi u biti na tome da se domaće tržište, da ga se ne digne. Ajmo tako to formulirati. Znači, ne radi se u korist... Da. Urušavaju sami svoje tržište jednostavno. I to je jako iritantno. Ne? Ja sam htio samo dodati ovaj... ja dok sam bio dijete, slušao sam tu neku disco glazbu. Moj susjed je slušao rock, hey, metal, ovaj slušao ovo. Svaka slušao nešto. I svi smo mi imali neki svoj pravac, svoje društvo, mi smo tu imali nešto. Danas ti vidiš, to je samo turbo folk, doslovce. Manje više neki... Gledajte, mogu nešto isto reći. Neki dan sam bio u studiju, sam bilo jedno određeno društvo, mogu reći vrhunski aranžeri, vrhunski profesori glazbe. I onda smo baš dotakli tu temu i onda smo ovako su oni to karikirali. Tu glazbu vrlo brzo svako razumije. Da. Gledajte ovako, vi kad, citirat ću jednog glazbenika iz Broda koji je to rekao, znači vi kad dođete u operu, ajmo reći pošaljete nekoga, on ne zna kako će se ponašati tamo, kako će se obući, kako će sjesti. Nemojte me krivo shvatiti, niko ne omalažava. Kad on dođe u kafić, tu je on doma. I tu mu je, razumijete što tako je, cura, zagrli, ovo, ono, čaša, vamo, tamo. Tu si u svom ambijentu. Jel me razumijete? Ovo sve je ono, opet kažem, znači, ništa ne omalovažavam, ali kao možda i elektronska glazba pričam za određenu vrstu ljudi, ali kao i ovo. Pa, ne mogu reći da u Zagrebu, recimo, primjer, da rock klubovi ne rade vrhunski. Čak je ono, bio prošle godine... Pa u Brodu rade pravi, dobro pravi boom, da, i u Brodu rade sigurno dobro, ali u Zagrebu ih ima 5-6 koji svi su puni dupke. Dakle, nije baš... Pa, po pitanju Zagreba, ja mislim da... Deficit s klubovima nikad nije postojao, klubovi su uvijek dobro u Zagrebu radili. Ono što sam ja primijetio, možda mislim u zadnje vrijeme, ja ne znam, možda to i postoji duže vremena, da su se klubovi orijentirali na neku vrstu glazbe više koja se bave. Bez obzira ako su rock klubovi u pitanju, ne postoje nekakvi, postoje, ali su u zadnje vrijeme počeli raditi to da nekakvi rock klubovi se recimo baziraju više na
nemam pojma, nekakav hard rock i rade ja, takvu scenu. Nekada, da, a kad je već riječ o klubovima, ako smijem samo još dodat za naš grad, to je, događaju se svirke, naravno ima svega, ali mislim da nedostaje gradu jedan dobar klub, pravi klub, koji bi potakao tu klubsku scenu i onda bi mogli pričati, ne bi trebali možda i navoditi nekakve druge gradove kao primjere. Nije samo grad, Zagreb, Split je odlično mjesto, Split ima isto prekrasne klubove. Kako smo rekli, pametni ljudi kažu zanimljive stvari, pa možete prokomentirati jednu ovako isto tezu. Turbo Folk klub nikad neće zvat rock band, ali rock klub će zvat Turbo Folk band ukoliko počne promet patiti. Je li to istina? A možda ako dođe do nekakve promjene u tom vodstvu kluba ili nešto, ako se nekakav vlast mijenja, ali mislim da neko ko klub gura u tom nekakvom smislu teško da će napraviti baš tako nešto. Jasno, da to nije u praksi tako. Gospodin Mijatović, ja kako vama izgleda, recimo, naravno, ne samo produkcija elektronske glazbe, nego i DJing vezan uz DJing, evo recimo, upravo te Turbo Folk glazbe u Slavonskom Brodu, dosta klubova koji su puštali neku elektroniku, pa su zatim prešli na stranu glazbu i onda je došao taj fenomen Turbo Folka koji je u Brodu posebno ovako istaknut. Vidjeli smo nešto ranije i u anketi. Smeta li to vama pri vašim nekim angažmanima ili ima i vaše publike ne samo u Brodu nego i u drugim gradovima? Publike ima i ovdje i vani i okolo naokolo. Ima nas svugdje, znači, koji slušamo ovu glazbu. Jel? Da se vratimo na ovo što se rekao malo prije u vezi glazbe, znači da li je jedna istjerala drugu ili ne. Dešava se to, znači da u klubu se nama, to jest dogodilo se nama da je gdje je gazda u klubu nama došao na otvorenju kojem smo radili i ispustio nam kanal od glazbe koja je svirala vani i zabavljala dole ljude koji su plesali i to sve. Spustio dole i rekao, sad je ovo dosta, sad moramo narodnjake. I ladno je fino upalio Winamp i pustio je, ne znam, Severine, neku pjesmu, ono, gas, gas. I mi smo se onako šokirali, nismo mogli vjerovati, ono, ugasili se i otišli kući. Znači, da je bar ova lagana verzija koja si ti rekao, ono, to bi bilo super, ali ono, nama se izdešavalo stvarno puno gore. Znači, Winamp vam je prirodna konkurencija. Znači, Winamp nam je bio uništio tu takozvanu svirku, jel, ali dobro. I, znači, to stanje svega ovdje je ono katastrofa. Znači, dolazi se do toga gdje sam vlasnik ti uđe i napravi to, pusti i jednostavno to je to. Znači, puno gore od... Dobro što te priješ, slažem se s tom i podržavam, reću, mlade ljude, stari sam od tebe vjerovatno dosta i trebate raditi tako i trebate naći svoje ciljeve, zaobići to sve. Meni jedan stari isto čovjek govorio, zaobiđi to sve, danas je vrijeme interneta, prođi vamo tamo. Ali ovo bi se vratio na ove, pričamo skroz o toj glazbi. Znači, koja glazba, zašto glazba? Znači, po meni, ako sam želio slušati džez ili nešto, onda sam išao u klub Boška Petrovića, u BP Club, gdje se to svira. Znači, ako ja želim slušati narodnjak, onda ću otići u taj klub gdje se sluša narodnjak. Jel me razumijete? Gdje se ne dešava ovo. Ako želim otići, kako i kažete, na dva flora, ono što ima, jedan flora... Dobra, ali problem je kod Slavonskog Broda tipičan jer... Čekajte, treba sve polako, nije tipično. Tipično je bilo da je prije bilo narodnjake, ja sad tvrdim da ima više rockera. Stvaraju se bendovi kvalitetni u Brodu i prođete kroz pijanu, kako kažete vi, pijana ulica. Ja sam ovdje išao u školu u Brod davno, gdje se u svakom klubu, ja sam osobno išao i svirao se u jednom klubu sam narodnjak, a ovo sve je bilo popunjeno redom. Od kluba mladih kad je bilo nadalje. Da, pričamo o današnjici. Ne o današnjici, pričamo prije 2-3 mjeseca. I slažem se da rock bendova ima više nego turbo folk bendova u Brodu, ali što se tiče slušanja glazbe, ne znam, sad ne sam nabrajati klubove, ali... Nije to problem toliki na nekoj lokalnoj razini, koliko je to problem općenito u državnom sistemu, nekom koji jednostavno, ti imaš emisiju za mlade bendove na nekim javnim televizijama. Niti ti ljudi mladi mogu nekome neđi da se predstave, jer jednostavno su prepušteni sami sebi. Izdavačke kuće što smo spominjali, to je jednostavno, oni ako ne vide direktan interes u toj celoj priči, ali imamo, evo, recimo, izvukao sam tu talent show svih vrsta. Ma kakvi, to nema veze. Tvoje lice zvuči poznato. Dakle, ono što je zanimljivo, recimo, talent show, to mi je rekao jedan glazbenik ranije, pa evo, zanimljiva teza. Gdje su zvijezde nakon talent showa? Samo treba pogledati njihove ugovore. Gospodine, možete se nadovezati. Morate shvatiti da ti showovi su u biti samo za taj show.
Ja sam konkretno, evo, konkretno sam upoznao nakon šova Ninu Kraljić i bila mi u studiju, tamo smo nešto uglavnom. Ona se Darda borila pa išla na taj Eurosong i to se sama se borila, koliko znam. Znači, djeca misle da će doći tamo i da će neko, da će doći tamo, ne znam, odraditi 10 emisija, 20 da će oni biti zvijezdi, da će neko to nešto. Neće. Garaža, što kažu za glazbe, garaža. Bez toga nema ništa, to je samo kvazi. Saša Tink i Eđo, slušali smo 100 puta Deno 365. Sad su se oni etablirali, ono, Keđo i šta znam, kao, ne kažem da su loši pjevači, ali mislim samo pjesmu, koliko se vrti, vrti, stvara se nešto i opet dobiješ nešto. I kažem, tvrdim ono što god je kvazi nije dobro. U svemu. Ni GMO hrana nije dobro. To smo tvrdili u emisiji već prije par mjeseci. Gospodine Špehar, ako gledamo samo sekunda pa ćemo se vratiti. Talent show-ovi vani imaju drugačije rezultate. Vidimo recimo dosta poznate svjetske zvijezde su proiznikle iz upravo istih talent show-ova, recimo u Britaniji, ne znam kakva je situacija u Njemačkoj. Recimo ovaj Callum Scott je sada mega, mega zvijezda svjetska, napravio samo jednu jedinu pjesmu koju je promovirao talent show. Da, ajmo reći ovako, što se tiče tih britanskih... Je li problem u prenapuhanim mladim zvijezdama koje pobjede ili u njihovim lošim menadžerima, odnosno PR-u? Ne, ne. Ajmo baš konkretno britanski. Većinom iz britanskog talent showa postanu svjetske zvijezde. To je istina. Ali to su jedini. Znači sad pričamo o evropskom tržištu. Zato što Velika Britanija jako dobro placira svoje proizvode na kompletno evropsko tržište. Vjerojatno zbog jezika, logično. Normalno, normalno. Znači nebitno sad zašto. Uglavnom oni dobro, nije samo u jeziku, nego jednostavno oni imaju tu svoje dobre kanale. Njemački talent show ima njih isto šta bude, ali ima jako puno njih koji završe u nekim depresijama. To je definitivno jer njima se stvarno sugerira da će oni postati superstari. Oni vjeruju u to i svi plješću i to je sve histerija i to je sve ono hype. I puno njih završe u nekim bolnicama gdje idu na liječenje kasnije itd. zato što jednostavno upadnu u tu rupu. Znam, na primjer, u Njemačkoj je prvi taj super talent bio, No Angels su se zvale te cure. Cure su tada išle s menom na turneju. To su jedine koje su od toga nešto napravile, da su, kad ja kažem nešto napravile financijski, pričamo o financijama. Znači, oni su financijski uspjeli jedan dio, ali nakon 6-7 godina, evo ova jedna je već konobarila u kafiću i tako dalje. Pazi, to je veliki pad. To ne može svaki amortizirati, tako nešto. Znači, taj hype, svakodnevni hype, i onda da odjednom od danas na sutra padne u takvu jednu depresiju. To je nije sad na njemačkom tržištu da si oni stvarno zarade, da su osigurali život. Što se tiče ovih engleskih, oni da, jer tu je malo veća mašinerija. Oni odmah i pređu na američko tržište, onda Engleska odmah ima i Australiju. Ko je tu zadužen zato da zvijezda, ajmo reći, ne postrne? Menadžer ili recimo izdavačka kuća, da, koji kanal? Da ne postane. Da ne postrne. Znači da ne padne jednostavno, da ne ode u te vode, kafića i slično. Imate različitih ljudi. Ili je Betrojo, znači to je osoba koja je uz nju i mentalno ju podržava itd. Ili bi to trebao biti menedžer. Ako menedžer ima taj neki osoban interes, to je individualno, ne može se to tako reći. Izdavačke kuće, njih samo zanima brojke. Oni funkcioniraju po brojkama, oni nisu zaduženi tu da ekscese, narkotike, alkohola ili ne znam nija čega, da se oni oko toga brinu. Oni se tek onda počnu oko toga brinuti. Ja sam imao tako jedan slučaj koji sam jednostavno upoznao, gdje je jedan kolega od mene poznat jednostavno imao problema sa alkoholom i onda oni stvarno dodijele čovjeka na turneju koji će paziti na njega i pazit će šta će pit. Tako da on kao, ej kolega, daj ti meni naruči, ti naruči sebi da pivo. Da reći kako je sjedio, skuter je riječ. O pjevaču iz benda Skuter. Pa je, da. O njemu je riječ. Ali velim, to je jednostavno individu. Onda čak izdavačke kuće idu toliko daleko da su rekli, ok, povest ćemo njegovu curu s nama, ona će na njega paziti. Ili te neke kombinacije. Evo, gospodin Đuričić, spomenuli ste malo prije izdavačku kuću. U jednoj emisiji je bio i poznati reper General U. On je rekao da mu je u ovom
trenutnom razdoblju puno bolje, naravno pričamo o nekom razdoblju prije godinu i pol dana, bolje mu je izdati album bez izdavačke kuće, staviti ga na besplatan download na nekom velikom internet servisu. On je stavio na MTV, imao je preko 100.000 downloadova i na kraju je prodao album u 2.500 primjeraka bez obzira što ga je stavio na besplatan download. Ono što vas želim pitati, kolika je nužnost, pa recimo ne znam koliko ste mlad bend, ali bend sa tek dva, sa jednim albumom i sa drugim u nastanju, kolika je nužnost izdavačke kuće, je li u pitanju odnos koji vas gura naprijed ili vas na jedan način stvara pressing? Po pitanju izdavača, evo, svako ima nekako svoje mišljenje. Taj General Lu nije jedini koji se odlučio samostalno pogurati, pokušati pogurati i biti sebi i menadžer, izdavač i tako dalje. Ja sam u nekakvom startu tražio izdavačku kuću i evo, desilo se da je Croatia Records to prihvatila i ja mislim da je to dobar način. E sad, koliko iz svega toga treba dobiti ili ne treba dobiti, kakva su očekivanja u startu nekog ko ima svog izdavača, to je isto pitanje. Moja očekivanja nisu završila nikakvim razočaravanjem, dapače, taj odnos koji imam sa izdavačem samo napreduje. Tako da ja mislim da je to dobra stvar. Što se tiče plasmana na određene glazbene programe, vaših spotova, pa i toga, je li to vaš posao ili posao vašeg menadžera ili posao nakladničke kuće? Mi u ovom trenutku nemamo menadžera, tako da tu priču možemo preskočiti. A što se tiče izdavača, definitivno odrađuje jedan dobar dio te priče i kad su u pitanju mediji u bilo kojem obliku. Tako da evo, postoji jedan dio koji oni odrade s kojim sam ja zadovoljan. Naravno, opet se vraćam na ta nekakva očekivanja. Vjerovatno će kroz nekako vrijeme i ta očekivanja porast, a vjerovatno, ja se nadam, onda i ta njihova angažman. Gospodin Vidaković. Ja sam htio da samo što se tiče, spomenuli izdavače, većinom tih izdavača na svojim jačim radnim stanicama imaju već svoje top liste. I mi kao neki kant-autori, ili kako god to nazvali, jednostavno ne možemo ponuditi svoj materijal da bi oni išao na nekakve top liste i da bi... Može na lokalnim radnim stanicama, na ovim jačim radnim stanicama to je gotovo pa nemoguće. Jednostavno, moraš biti dio izdavača i da bi mogao ići. To je jedan od problema uopće u Hrvatskoj. Kako pomoći nekim modelima? Kako se glazbenik, evo nekakav vaša ideja, kako se glazbenik uopće, u kome se može obratiti za eventualnu pomoć? Pa zapravo ja ne vidim u Hrvatskoj da se nikome, ja kao glazbenik, ne mogu nikome obratiti. Niti ZAMP-u, niti bilo kome. Ali zato postoje nove medije di može svaka osoba... Gospodin Špekar, vi ste spomenuli njemačku udrugu za zaštitu autora. Tamo se može obratiti za u eventualnim problemima i pitati neko pitanje. Ja svaki put kad sam tamo nazvao i kad me nešto bilo zanimalo, imao sam jednostavno onaj osjećaj da kad komuniciram sa osobom, da je ta osoba na drugoj strani linije svjesna da ona, ajmo reći, raspolaže sa novcem kojega je ona zaradila preko mene. Da, da, da. Znači, taj neki odnos, to je bilo vrlo, pitala je da li vam trebaju još neke informacije. Onda je ona sama od sebe rekla, imamo tad i tad sljedeći seminar, da, pa ako hoćete sudjelovati na tom seminaru, poslali smo vam već poštu da vidite šta ima novosti, kako funkcioniramo. Znači, onaj osjećaj transparentnosti. Ja ne znam kako... Da radimo skupa, da smo jedan tim, ajmo reći tako. Ja ovo što govorim svoje iskustvo, ja ne znam za vaše, što kaže, kako su ljudi imali. Ali evo jedan apsen, često, s vremena na vreme kad sam u Hrvatskoj, pa pogledam te natječe na ZAMP-u, na njihovim stranicama, ja imam osjećaj da ja uvijek zakasnim na natječaj. To je prosto nemoguće. Kao da ti natječaji su ili dan pred isteka se izdaju u javnosti ili je to sve već unapred. To je nešto da funkcionira, jel? Onako malo nekako. To je meni sve toliko zamuljano da ja jednostavno su prostora nemam. Ma gledajte, savjetovana služba sam osobno ja. Znači, radi se o tome. Ja kreiram šta ću raditi, kako ću raditi i to je sve. Mi se skroz zavaravamo s nekim stvarima da će nama... Autor, ali da, za nisam autor. Ja autor, pa ja sam autor drugo nešto.
Znači, sve to što će neko riješiti, u slučaju, u ovom slučaju vi pričate za Gemu, da pače, dobro došlo, da je to sko bog. Ali je poanta kod nas što ti moraš stvarati, samo smišljavati u suradnji sa izdavačkom kućom, čak i njih. Vjerujem da si ti nekad nazvao si nekad po 100 puta jer bi trebao nešto ovo pojačati to. Znači, mora biti ta interakcija između izdavačke kuće ili to. Ali moramo razumjeti isto jednu stvar, da postoje kod nas u državi glazba koja ide i koja ne ide. Mislim, to vam hoću reći. Znači, nije niko ovakav, onakav ako ne sluša neku vrstu glazbe. Znači, postoje, sad ste mu rekli, mislim, govorim za elektronsku glazbu, postoje neki drugi linija po kojoj to ide, možda ljudi ne vide. To je vrlo jednostavno što rekao Mate Mišo Kovac, stavi svoj poster na dvoranu pa vidi koliko će ljudi doći. Ne razumijete što hoću reći? Danas ljudi misle da su veliki, ne mislite, danas ljudi misle da su veliki pjevači, ne možeš jednostavno popiti kavu jer on je snimio jednu pjesmu. Ne razumijete? I onda dođu ljudi u nekim stvarima, znaš, misli, on je pjevačina, dođe negdje, dođe mu 10 ljudi, šta je sad momak? Koliko Porin, evo recimo kao neka krovna nagrada danas uopće utječe na bilo što? Nekoć smo svi znali ko je dobio Porina, a danas ne znam ili uopće se Porin dodjeljuje. Barem ja u svoje ime pričam, možda ljudi znaju. Evo ja idem u četvrtak na Porin, nominiran sam sa gospodinom Žakom Houdekom. Isto jedna priča zanimljiva, znači u današnje vrijeme, eto kad se sluša turbo, folk i bilo šta, Žak jedno 3 godine nije pjevao, njegov comeback, ja sam napravio tamburaški album. Taj album je sada između 40 top albuma, drugi najprodavaniji album u državi. Već možda jedno 10 mjeseci. Ne razumijete šta hoću? Znači, treba osmisliti dobar projekt, uopće nebitno koja vrsta glazbe. Samo treba biti zanimljivo i kvalitetno. Zašto to govorim cijelo vrijeme kvalitetno i zanimljivo? Zbog mladih ljudi, da ne bi stekli da mi pričamo samo isključivo o novcu kroz glazbu. Znači, rezultati dolaze jednostavno ako se radi, vjeruješ u nešto. Rekao sam da učinak idem na Porin, nominiran sam. Da mislim kao volio bi dobiti Porin, nisam ga dobio. Ovo je treća godina sam nominiran za redom. Znači, ali ja nastavljam dalje. Znači, ja dođem u petak s Porina u subotu. Ja u subotu imam drugi termin. Ja znači radim, opet stojim. Znači, opet se radi. Ne gubite ovo volje što ste pričali, depresija, ovo, ono, sad ćemo mi ubice, ovo, ono, to što nismo dobro. Mislim, gledajte, to, ja govorim, radim dosta s mladima, pa im skroz ukazujem na te stvari o nekoj ljepoti života i glazbe. Ja uopće glazbu ne doživljavam kroz novac. Apsolutno, meni nije imperativ novac. Ja i dan danas sam napravio najbolje stvari bez novaca. Jel me razumijete? Ono kad ja imam gušt, neka mi neko dođe, ja sad ti napravi ovo, moraš napraviti ovo. Znači, kad ja smislim neki projekt, ja želim to napraviti. I onda kad ga napravim, u najboljima rezultata taj projekt koji sam radio bez novaca. Tako da ima neko smisla. I svi koji lažu, svi koji kažu da ne vole dobiti Porin. Nije nikakva novčana dobit, nije to. Ali neka satisfakcija, nagrada nekog tvog rada ili bilo što. Evo, ja bih ga osobno volio bih ga dobiti. Evo, gospodin Mijatović, kada pričamo o elektronskoj glazbi, nekako najbolje benefite vidimo upravo u tom sektoru. Evo, recimo, Zagreb je prerastao u jednu od vodećih europskih destinacija sa elektronikom. Neki klubovi u Zagrebu su među top 10 underground klubova. S druge strane, vidimo velike festivale u Hrvatskoj. Ovaj najkomercijalniji Ultra skupi u dva dana, ne znam koliko, 45.000 ljudi na polju, što nije mala brojka s obzirom da ne znam koji, možda Thompson može skupiti toliko ljudi, više se ne sjećam, ne pada mi niko drugi na pamet ko bi mogao. Halid Bešlić, da, evo. To su zvijezde. Pa eto, prije neka to napravio Woodstock, sad je to neki drugi festival. Jel, mijenja se vrijeme, vrijeme se mijenja, muzika se isto tako mijenja i ljudi traže i ko traži taj će i naći. Koliko vi vidite na pregledu, recimo kroz godine, pregledu vlastite glazbe na određenim kanalima u tom trendu uspona elektronske glazbe? Danas je zapravo elektronska glazba i pop i sve ostale primjese glazbe, jer zapravo utječe na čitavu glazbenu scenu. Pa čitava glazbena scena je takav, znači sve se to elektroniziralo. Pop glazba je prešla u ovu sferu i elektronika je prešla u pop i zamućene su granice, danas se više ne zna šta je. Šta je šta? Dolazi do te hiperprodukcije, zasićenog tržišta i masa koje kakvih pjevača koji znači, pojave se tu na sceni i onda kasnije izgori, nema ga više. I to sve pospješuje, znači televizija. Znači, možemo krenuti prvo, evo sad meni i najjačeg, znači definitivno medija, znači televizija i jedan MTV
MTV šta je uspio progurat, on je kad je progurao dalje to uzela radio stanica, uzela lokalna televizija i tu se stvorio jedan trend i to tako ide. Gledamo s jedne strane ogroman porast elektronske glazbe, a s druge strane vidimo da Hrvatska nema nekog ekstra poznatog DJ-a u svjetskim okvirima. Hrvatska ima jednog ekstra poznatog DJ-a u svjetskim znači, razmjerima, to je znači, Petar Dundov. Čovjek koji je iz Zagreba otišao, ne znam, možda nekih 80-ih godina, 90-ih, nisam siguran, otišao je van, razvalio je tu scenu tamo i ostao je tamo priznat i živi u Berlinu, radi, živi od toga, mirovinu će dočekat od toga i žalosno to što... Otišao je van. Otišao je van, ali desilo se to da je u to vrijeme uspio iz jednog Zagreba se katapultirat negdje van dalje. Znači nije mu bilo interneta, nije bilo ničega, kazete su se slale, možda kasnije neki CD. I desilo se to, znači da imamo takvog jednog svjetskog umjetnika vani, a nigdje u medijima nešto previše pročitati o njemu ili čuti o njemu. Nešto čuti da je nešto Zagreb njemu dodijelio nekakvu nagradu. Zato što njegova glazba ne pripada ovome području. Njegova glazba ne pripada ovom području, ovim ljudima. Oni, neki to ne kuže, ovaj viče to ti je za narkomane, ovaj viče to budale. A mislim, nekad je prije rok isto bio za te iste narkomane. Danas vidimo, ne znam, legenda kao što se Jagera i ovi oni dalje dominiraju scenom, ono, znači samom pojavom. Tako da, ali ukoliko se prisjetimo, mislim da su najpoznatiji menadžeri na glazbenoj sceni više puta hospitalizirani zbog uživanja u kokainu. Gospodin Špehar, evo, kada pričamo o međunarodnim zvijezdama iz Hrvatske, nekako se ističu tu Čelos i Maksim Rvica, koji je njihov recept za globalni uspjeh? Pa isti taj recept da su se išli placirati na internacionalno tržište, ne? I da su stvarno, dečki su jako individualni, kvalitetni i oni su nešto jednostavno novo, drugačije. Iako ima neki koji su to već, ima još jedna, sad ona nije pjevačica, ne, ona je sa onom bio, da, Vanessa May, na primjer, ali opet oni su ono dvije face, oni to prenose odlično i tako dalje. Tako da jednostavno individualnost, product place, proizvod, da, su na taj način placirali kako su trebali napraviti, to im je uspjeh bio. Imamo mi još DJ-a poznatih, samo opet oni ne dolaze iz Hrvatske, ali koriste hrvatski brend, u stvari ne DJ-a, nego je to jedan DJ, na primjer, njega bi vrlo rado spomenuo, on se zove čak Croatian Squad. Po cijelom svijetu ga bukiraju od Dubaja do ne znam nija kuda. Prepoznao je to što u Hrvatskoj ljudi nisu prepoznali. Ja ću to ovako formulirati. Imali smo Španiju, Ibiza, svi znamo, Paša, elektronska glazba, akcija, ovo ono. Ti DJ-i su postali popularni, znači svi ti današnji veliki DJ-i su postali popularni zato što je bilo u to doba Ibiza u trendu. Mi imamo Hrvatsku, imamo Hrvatsku kao zrče, imamo u trendu, ali niko to ne koristi. Da kaže da se zove, na primjer, kao što je on to naveo, Croatian Squad, i da svira kao, ajmo reći, neku Adria elektronsku glazbu, znači ono mediteransku house glazbu. I čovjek, znači, smatrate da treba brandirati i glazbeno priobalje cijelu Hrvatsku? Ne, ajmo reći ovako, treba to iskoristiti kao odskočnu dasku. Znači, mi to trebamo iskoristiti kao odskočnu dasku, jer svi današnji poznati DJ-i od David Guette, dobro, koji je počeo u Buda baru u Francuskoj, ali svi su oni postali popularni kad su krenuli od Ibice. Znači, tu su oni krenuli onda u cijeli svijet. I to se premalo koristi kod nas, taj trend da je Hrvatska u turistička destinacija. Zadnja rečenica, Zrče i Kokomo Klem, mislim da je sada ovih dana prilično aktualna priča. Pa dobro, to su preuzela je, druga jedna struktura je preuzela sad to područje i treba vidjeti kako će duplacirati se. Imaju vremena, valjda tek od 2018. preuzimaju kompletan taj rad. Ja bih im preporučio da se otvore vanjskom tržištu zato što svih ovih godina, to vidimo na padu brojka tamo na licu mjesta, na padu brojka zarade. Ne to da ima više ljudi, ali ima manje zarade zato što jednostavno ne dolaze više potrošači, izgoreno je to. Trebaju se placirati na vanjskom tržištu kroz marketing i to može biti super stvar.
Vrlo bitno, neka koriste 4,3 miliona Hrvata koji žive izvan ovih granica, a ta brojka svaki dan je veća i veća. To je znači onaj dio koji su Španjolci prepoznali. Svaki Španjolac, Miguel ili Garcia, koji je u Njemačkoj bio, svaki je vukao svog prijatelja Hrvata, Njemca, u Španiju na Ibicu. Znači, oni su bili taj marketiški kanal. I to jednostavno Hrvatska ne koristi taj kanal. Evo, nadam se da će i Pero i Ozo zvati rođake u Hrvatsku. Referendumsko pitanje, ZAMP je, mislim da je bio B 100% unazadio hrvatsku glazbu, naravno ne u 100% obimu, nego je takav broj odgovora za odgovor B. Zahvaljujem se večerašnjim gostima. Gospodin Ivanetić, držim fige za Porina. Nadam se da će to biti da će sjesti u sobu i da će se moći gledati prije spavanja. Gospodin Đuričiću također držim fige za drugi album. Svima ostalima za buduće singlove i poslovne uspjehe. Vama se zahvaljujem na gledanju večerašnje Klopke i sljedeća tema u utorak bit će državni intervencionizam, da ili ne. Pa se vidimo u isto vrijeme. Laku noć.